Dobar dan svima. Kao što verovatno ste skužili, ja nisam Hrvatica, ali se trudim da pričam hrvatski. Nadam se da ćete me razumeti dobro. Naravno, ja vas potpuno razumem, tako da ne računajte da nešto neću uhvatiti neki, ako imate neki problem u izlaganje. Program Euroskole je jedan od najpozitivnijih programa koji Europski parlament i Ured za informiranje radi i u Hrvatskoj, a naravno naši kolegi iz drugih ureda u svih drugih država članica. Školarci iz svih 28 država članica svaki mjesec se skupljaju na jedan dan u Strasburu i na neki način oni uđu u uloge članove zastupnika Europskog parlamenta i pragmatično iskustvo koje oni dobivaju za vreme tu svojevrsnu simulaciju razume što u stvari se dešava u ovu jedinu europsku instituciju koja se izabire demokratski kroz izbori u celu Europsku uniju. Iz naše iskustvo, to je lekcije koje uglavnom nikad ne može se objasniti teoretski i svi mladi ljudi koji su direktni učesniki u taj program, posle toga na neki način im se promeni mišljenje, razumljevanje, a verovatno i životni projekt, osobni životni projekt, pošto oni shvaćaju što znači u stvari biti i stvarno građani Europske unije, a što znači biti građani Europske unije koji su potpuno isti, imaju isti prava, mogućnosti, obaveze, ali stvarno i neverovatne šansove koje ona pruži svim mladima. Program pretpostavlja nekoliko stvari koje sada ćete svladati kroz ovo verovatno malo stresno iskustvo. Da prvo morate se pripremiti za bilo što da radite u životu, da li je to iskustvo koje imate sada u školi ili malo kasnije iskustvo koje ćete steći kad aplicirate, kad se kandidatirate za posao, što svi smo jako svesni je najozbiljniji problem celu generaciju trenutačno u Hrvatskoj. Da uvek moraš se pripremiti, da uvek na neki način moraš pripremiti svoj domaći zadatak. Naravno, to nikad nije dovoljno. Osim toga, moraš razmišljati, moraš biti fleksibilni, moraš biti hrabar i moraš na neki način maštati i truditi se, ako je moguće, koliko god da je strašno i stresno, da probaš ostvariti svoje mašte. Na neki način ovu lekciju ćete svladati i danas, pošto danas, po završetku natjecaja, nekoliko škole će dobiti direktnu kvotu i znači kad idu u Strasbura, što će biti jako brzo. Drugo, danas ćete svladati još jednu lekciju. Da ove od vas, 5 ljudi koje dobiju te kvote, će se sa sobom odvesti u Strasburu cela grupa od 24 školaraca i svoji mentore. Europska unija pruži velike mogućnosti. Ima more, ocean od mogućnosti, ali čovek mora se naučiti plivati i konkurirati se od tog oceana da bi dobio te šansove koje postoje. Treća lekcija je lekcija da Europska unija ipak nije na neki način, neće se ona automatski pobrinuti o vama. Vi morate na neki način imati svoju inicijativu i odgovornost. Ovi koji će dobiti kvote će dobiti mogućnost otići u Strasburu i organizirati to sve sami. Odabrati da li ćete ići autobusom, da li ćete ići vlakom, da li ćete ići avionom, pošto ima određena svota koja nije ogromna, nije dovoljno za luksuzno putovanje, ali može pokriti sve troškove za ovu grupu. Od danas nadalje, ove koje dobiju kvote će to odraditi same. To je treći dio toj lekciji. Europska unija nudi mogućnosti, ali posle toga odgovornost da vi njih pametno i vredno iskoristite je potpuno na vas. Ja sam sigurna da će posle danas mi imati u svih vas i ove koji će biti dobitnike i ove koji nažalost neće biti dobitnike, pošto je tako u životu, uvek kad se konkuriraš, tko se spremio bolje i bolje se na neki način prezentirao, ipak je ponekad pobeđuje, a drugi ne dobiju isto. Ali ja mislim da svi koji ste tu danas, prvo ćete se puno više približiti i razumjeti u čemu se radi, a drugo, vi ćete postati na neki način naši prijatelji. Ovo nije zadnji natjecaj koji će vi dati mogućnost za participaciju u Euroškoli. Svako malo, verovatno za 2-3 mjeseca, mi radimo i centralne, koji su otvoreni za svi škole u celoj Hrvatskoj. To su natjecaji kroz takozvani online.
Mi ćemo pozvati recimo da vi šaljete klipiće za koji nije potrebna investicija, uraditi njih sa telefona ili nešto drugo. Pozivam ove od vas koje neće danas dobiti kroz ovo direktno natjecanje da znaju da uvek u životu ima druga šansa. Ali lekcije koje ćete steći od prvu šansu morate pametno iskoristiti kad ima i drugu šansu. Jako sam sretna što ste danas tu, što ste se pripremali. Na neki način vi ste već dobili, pošto verovatno neka mala vrata ili prozor već je otvoren u vašim mozgovima. Mi smo na vaše raspolaganje i posle tog natjecaja za svi vrste partnerstva i aktivnosti sa koje vi želite se nama približiti. Ali opet vi pozivam da shvatite da bit će i druge i treće šanse i da njih iskoristite za ove od vas za koji danas neće biti dan dobivanja kvote za Euroscola. Hvala. Hvala gospođi Staničić. Podsjećam ružičastu skupinu na propozicije još jednom. Ovo natjecanje sastojat će se za vas od 3 dijela. U prvom dijelu po jedan učenik iz svake skupine izlaže na temu koju je tim izvukao. U drugom dijelu tim odgovara na pitanja žirija na engleskom jeziku. Svi ste prijavili engleski kao glavni. A zatim slijede pitanja žirija također na temu koju ste izvlačili. Ako nam ostane vremena, bit ćete možda u mogućnosti postavljati pitanja jedni drugima. Sad molim samo da mi pročitate teme za sve koji su u dvorani i radi žirija. Molim Srednju školu Topusko da pročita svoju temu. Europski parlament, novi saziv 2014-2019. Tinujević Kutina. Naša tema je budućnost Europske unije i promjene. Hvala vam. Nismo čuli zadnji dio budućnosti. Hrvatska i jugoistočna Europa, Hrvatska kao most prema Europskoj uniji. Dobro, hvala vam. Tehnička škola Kutina. Tako je. Možemo početi od Tehničke škole Kutina. Ljubazno molim osobu koja je odabrana. Samo nisam čula, vi ste pročitali Hrvatska most prema? Europskoj uniji. Prema Uniji ili prema regiji? Most regiji prema Uniji, je li tako? Tako je. Okay. Da, znamo to. Znamo to. Ako... Može, mi imamo tu... Na grupu je odlučiti da li će pričati njihov predstavnik na engleski ili nemački. Uveravam vas da smo stručnjaci svi za engleski, a gospođa Čović je magister i nemački. Tako da možemo preceniti kako oni barataju engleski ili nemački, potpuno u redu. Uglavnom engleski dominira, pretpostavljam da ćemo ga ipak čuti malo više nego njemački, ali imat ćemo na umu vašu primjedbu. Hvala. Mogu početi. Dobar dan, moje ime je Ivan Tucaković, te predstavljam Tehničku školu Kutina. Ovo su moji kolege Stefan, Marko, Josip i Mihael. Naime, izlažem vam temu Hrvatska i jugoistočna Europa, to jest Hrvatska kao most regije prema Europskoj uniji. Europska unija ima određene predrasude prema zemljama, kandidatima Zapadnog Balkana, to jest jugoistočne Europe, zato što na području Zapadnog Balkana desio se posljednji rat u modernoj europskoj povijesti, te ga smatraju glavnim uzrokom Prvog svjetskog rata. Problem Europske unije, Europsku uniju muče razni problemi poput financijske i gospodarske krize, te visoka nezaposlenost. Usprkos tome, Hrvatska je postala punopravna članica 1. srpnja 2013. godine. Zatim, smatramo da Hrvatska ima povoljan geostrateški položaj te može pomoći s budućim kandidatima, to jest i budućim kandidatima i potencijalnim kandidatima za članicu Europske unije svojim iskustvom i znanjem koji su stekli u vođenju pregovora, te da im mogu pomoći u reformama raznih zakona i pravnih aktova. Naime, istakao bi da su kandidati za ulazak u Europsku uniju Srbija, Crna Gora, Albanija, Turska, Island i Makedonija, te potencijalni kandidati su Bosna i Hercegovina i Kosovo. Razlika između samih potencijalnih kandidata je taj što su kandidati već u postupku ulasku u Europsku uniju, to jest vode pregovore, točnije rade na administrativnim radnjama što se tiče reformi zakona i pravnih aktova. Za kraj bi istakao da kao Srbija, kao buduća, to jest kao članica, kao zemlja kandidat koja se želi učlaniti u Europsku uniju, ima
ima veliki problem. Ispričavam se. Ja. Može jedan pljesak. Ne. Samo hrabro. Pošto se Hrvatska nedavno učlanila u Europsku uniju, svojim iskustvom u pregovorima i promjenima zakona može pomoći susjednim članicama u priključenju Europske unije. Naime, postavlja se pitanje o ulasku Srbije u Europsku uniju, točnije svima je poznato da između Srbije i Hrvatske se vodi obrambeni rat zbog isključenja Hrvatske iz Jugoslavije 1991. godine. Te su ostali još brojni neriješeni problemi između pitanja granica te brojnih sudskih sporova oko ratnih zločina. Za kraj skrenuo bih pozornost na nezadovoljstvo članica Europske unije o priključenju novih članica. Smatraju da Europska unija nije dovoljno sama po sebi stabilna da bi mogla primiti nove članice. No, moj tim i ja smatramo da to nije točno, te naime Europska unija mora primiti nove stabilne članice koja može pomoći vođenju nove politike, to jest pomoći joj u financijskom i gospodarskom smislu. Te da stvorimo jaču ekonomsku zajednicu koja se može oduprijeti trigadizaciji svijeta. Svi znamo da se tu spominje Sjedinjene Američke Države, Kina i Japan, te još mnogi ističu i Rusiju. Moramo stvoriti još konkurentniju velesilu zajednicu koja će parirati ostalim velesilama svijeta. Hvala. Hvala najljepša Tehničkoj školi Kutina. A sad molim Srednju školu Tina Ujevića iz Kutine da nam predstavi svoju temu. Mogu se ustati? Dobar dan svima, moje ime je Helena iz Srednje škole Tina Ujevića. Ovo su moje kolegice Doris, Lucija, Sara i Sara. Tema koju smo mi izvukli je Europska unija, budućnost i promjene. Naime, možemo reći da je 2015. zapravo taj veliki korak u budućnost Europe. To možemo potvrditi činjenicom da je Europska unija ovu godinu proglasila Europskom godinom razvoja pod motom naš svijet, naše dostojanstvo, naša budućnost. Također, ovo je prva godina u kojoj se Europska unija, što je izrazito važno, okreće još više pomoći ostalim zemljama u razvoju, pogotovo afričkim zemljama, kako bi riješili sve probleme i ciljeve koji su postavljeni u milenijskoj deklaraciji, a najveći problem koji imaju u rješavanju je problem pitke vode i problem smrti mladih majki. Također možemo reći da su Europljani već okrenuti budućnosti i pomoći cijelom svijetu, ne samo Europi, i time što se 85% građana Europe slaže sa time da se Europska unija okrene pomoći ne samo Europi već i ostalim državama. Također, budućnost Europske unije možemo reći da je i okretanje obnovljivim izvorima energije i očuvanju okoliša, kao što je na primjer projekt Nahraniti planet, energiju za život, koji je uspostavljen u Milanu kako bi se poboljšao međusobni odnos država članica i riješili se neki problemi po pitanju obnovljivih izvora energije. Također, budućnost Europske unije, po našem mišljenju, treba biti i edukacija i obrazovanje, jer upravo je edukacija i obrazovanje ono što omogućuje mladima da pronađu posao i da se zaposle i da se izbjegne takozvani skills gap, odnosno razlika između znanja koje traže poslodavci i znanja koje posjeduju nezaposleni. Europska unija te projekte već sada, a i u budućnosti bude rješavala kroz projekte tipa Youth Guarantee, Erasmus Plus i ostali. Educiranje ljudi potrebno je kako bi se srušile ne samo barijere prema zaposlenju, već i na primjer prema stereotipima za određene države koje prvenstveno mogu postati članice Europske unije i zapravo se treba stvoriti ta mogućnost da zemlje međusobno surađuju kako bi pomogle ostalim zemljama da uđu u Europsku uniju i omogućiti im međusobnu suradnju. Također, važno je da svaka država članica u budućnosti osigura dobre projekte koje će predstaviti Europskoj uniji kako bi se osigurala fondove iz Europske unije i poboljšala razvojnu politiku i gospodarsku politiku svoje države i riješila probleme koji su najzastupljeniji u određenoj državi. Također, treba se naravno Europska unija u budućnosti okrenuti i rješavanju problema integracija u društvu. Na primjer, važno je da sve zemlje zajedno u budućnosti pripomažu razvoju Europske unije i da
se dovoljno educiraju i građani Europske unije po pitanju integracije europskih problema i slično, kako bi svi zajedno mogli krenuti u budućnost koja će biti znatno bolja od sadašnjosti. Također možemo reći da je budućnost, kao što sam već rekla, Europske unije već počela i vrlo je važno da ne samo 2015. godina bude godina razvoja, nego da i u budućnosti sve godine budu Europske godine razvoja i da zapravo obrazujemo mlade ljude, da i oni imaju najvećeg udjela u razvoju Europske unije, te da imaju povjerenja u sve svoje zastupnike, kao što je, na primjer, zastupnici u Europskom parlamentu. I možemo reći da je budućnost Europske unije već počela i da ju trebaju predvoditi mladi, obrazovani i ljudi sa puno iskustva. Hvala. Zahvaljujemo Srednjoj školi Tina Ujevića iz Kutine. Molimo Srednju školu Topusko da nam se predstavi. Dobar dan, moje ime je Stefani Lugonić. Ovo su moji članovi grupe, Nikolina, Karla, Meldina i Jasmin. Mi smo imali temu Europski parlament, novi saziv od 2014. do 2019. godine. Znači, Europski parlament to je jedna od najvažnijih institucija Europske unije. Izvanredni izbori ad hoc 14.4.2013. Bili su izvanredni jer je Europska unija ušla tek 1.7.2013. u Europsku uniju. Između 22. i 25.5.2014. bili su redoviti izbori na kojima se biralo 751 zastupnik, od čega je 11 bilo iz Hrvatske. Pošto... Pardon, imam malo tremu. Samo hrabro. Pljesak, molim. Zastupnici iz Europskog parlamenta grupiraju se u 7 klubova, od toga je 52 tada ostalo neodlučno. Da bi se klub ostvario treba biti 25 zastupnika. U tome mora biti barem četvrtina zastupnika iz država članica. Europski parlament bira zastupnika za Europsku komisiju. Jean-Claude Juncker izabran je za zastupnika Europske komisije prema novom zakonu iz Lisabona u kojoj se zastupnik bira prema najvećem broju mandata osvojenom na europskim izborima za Europski parlament. Novi saziv, znači to su novi članovi i novi smjer političkog pogleda na budućnost Europske unije. Građani se boje da se njihov glas neće u Europskoj uniji, no to nije tako. Europski parlament saslušava građane i donosi glavne odluke u Strasburgu. Jedan od bitnih problema, znači, Europske unije je gospodarska kriza. Ona je još započela 2008. a produbila se od 2010. do 2013. Jedni od problema su deficit i sporo donošenje odluka. Europski parlament trebao bi razraditi te probleme i donijeti neke bolje odluke. A to je to od naše grupe. Može ipak jedan pljesak još za Topusko. Hvala vam na predstavljanju, a sada slijede pitanja na engleskom, odnosno i na njemačkom jeziku. Molim članove žirija ili nekog od članova žirija da postavi prvo pitanje Tehničkoj školi Kutina na engleskom jeziku. Ja se ovo bunim, pošto mislim da će, u stvari, i stvarno ako mi dozvolite, ja prvo da uradimo raspravu na hrvatskom, pošto se malo uhodate u temu i da se osjećate malo komfortnije. Ja mislim da poslije toga će biti laganije da malo rezumirate na engleskom. Ako dozvoljavate stvarno... A mora da ima neka debata na hrvatskom. Moramo poštovati odluku predsjednice žirija. Stvarno moramo malo vi provokirati, pošto sada vi ste ispričali to što ste učili i što znate, a sad malo vi moramo provokirati da čujemo i kako razmišljate. Pa ja bih pitala svaka škola
Evo, prva škola, tehnička škola iz Kutine. Je li prema vas postoji stvarna perspektiva, kratkoročno ili srednoročno, da Europska unija se proširi u regiji? A prema vas, može li Europska unija izdržati sa sadašnju ovu strukturu koja ima i arhitekturu, može to izdržati i podneti? I treće, jeste li čuli šta rade hrvatske zastupnike u Europskom parlamentu, u različiti odbori ili delegacije ili recimo neke njihove inicijative u zadnjih, uključujući nekoliko dana, koji su bili vezani uz određene države kandidatkine za članice od regije. Što se tiče drugu školu, ja bi, koja je raspravljala u budućnosti Europskoj uniji, ja bih htjela da vi pitam u stvari koje su najveće probleme Europske unije prema vas sada? I stvarno, jer možete to definirati kroz vašu osobnu perspektivu. Jeste li razmišljali o neki svojevrsni plan kako mogu da se prevladaju te osnovne probleme i izazove ispred Europsku uniju? Stvarno, pustite malo sinopsis i recite što vi stvarno mislite i definirate kao najveći problemi i izazove Europsku uniju. I što se tiče treću školu, ja bih stvarno bila jako sretna ako vi možete malo definirati što je bilo, koje su bile razlike, što se desilo po prvi put na ove izbore i što se promenilo u način na koji je bio i pristup prema izborima i posle toga procedura za različite institucije Europske unije odmah posle izbore. Pošto je bila velika razlika, velika promjena. Koji su bili te osnovne promjene koje su ušli u snagu sa ove zadnje izbore u 2014. godini? Možemo započeti ili vam treba malo vremena još za pripremu? Pričekat ćemo. I jedno potpitanje za svake od škole. Prvo za tehnička škola od Kutine. Je li znate tko je predsjednik Europskog parlamenta i koliko vreme traje mandat predsjednika Europskog parlamenta? Što se tiče srednja škola Tina Ujevića, možete li ni nabrojiti barem nekoliko hrvatskih zastupnika i koji su delegacije ili političke obitelji, ajmo reći, u Europskog parlamenta koje oni zastupaju? A što se tiče vas, možete li nabrojiti neki od osnovnih političkih obitelji u Europskog parlamenta? Ako ne svi, barem neki od najutjecajnijih, najveliki politički obitelji. Daću vam još nekih pola minuta. Evo, žiri se malo našalio. Jer možda malo kavu još. Malo. Hoćete vi? Hoće netko još samo da se javi za vreme? Evo ga, krenimo sa srednjom školom Kutina. Pardon, tehničkom školom Kutina. Zašto mislite da objašnjenje da Europska unija ne može se proširiti je da to što nema stabilnosti sredstava? Je li Europska unija u stvari postoji zbog toga da članove Europske unije dobivaju sredstava? Je li to smisao filosofije postojanja Europske unije? Nije. No, pošto se Europska unija širi, primjer njemu Hrvatsku. Hrvatska je već duže godina u
potpitane je kako se ulazi u Europsku uniju, što moraju ispuniti države kandidatkinje da bi ušli u Europsku uniju, što je Hrvatska morala ispuniti da bi ušla u Europsku uniju. Hrvatska je ušla u dubokoj recesiji, već je bilo 3 godine u recesiji i produžava biti u recesiji. To jest, moramo priznati da li si u recesiji ili nisi u recesiji uopće nije kriterij za ulaska u Europsku uniju. Tako nije. Hrvatska je morala prilagoditi zakonodavstvo da bi pristupila Europskoj uniji. Morala odgovarati različitim kriterijima, što znači da druge države kandidatkinje, ove koje su kandidatkinje u regiji, moraju odgovarati demokratskih, ekonomskih, političkih i drugih kriterija. I dok ne ispune te kriterije, ne mogu ući. I to u stvari je najveći izazov. Da oni moraju ispuniti isti te kriterije koje su morali ispunjavati svi drugi države kandidatkinje. Hvala. Hvala vam, Kutinjani. Molimo druge Kutinjane, to jest Kutinjanke, da budemo precizniji, da nam odgovore na postavljena pitanja. Mi smatramo da je najveći problem Europske unije nejednakost u stupnju razvoja država članica. Naime, mi smatramo da se treba omogućiti veća suradnja između visoko razvijenih država i manje razvijenih, te da bi te razvijenije države trebale ulagati i poticati razvoj tih manje razvijenih država. Također smatramo da je problem nepripremljenost kandidata za članstvo. Naime, države za ulazak u Europsku uniju trebaju ispuniti te određene pravne, ekonomske i političke kriterije, no smatramo da ti kriteriji koje one ispunjavaju nisu jedini problem. Znači, taj problem koji Europska unija traži da država riješi prije nego li uđe u Europsku uniju, smatramo da nije jedini problem, te da se države trebaju educirati, da se buduće kandidatkinje trebaju educirati i riješiti i druge probleme osim one koje od njih Europska unija zahtijeva za ulazak, odnosno za članstvo. Hvala Tinu Ujeviću iz Kutine. Imamo li još neko pitanje iz žirija možda? Ispričavam se, da odgovorimo i na drugo postavljeno pitanje. Ljubazno molim, može odmah, da. Znači, rekli ste nam da nabrojimo neke hrvatske predstavnike u Saboru. Evo, na primjer, Ruža Tomašić, Marijana Petir, Dubravka Šuica, Tonino Picula, Jozo Radoš, zatim Biljana Broznan i slično. Hrvatska ima najviše zastupnika u klubu takozvanih kršćanskih demokrata, njih čak 5. Neki od drugih klubova su klubovi, na primjer Zelena stranka, zatim socijalisti i demokrati, liberali i demokrati i zapravo također postoji klub nezavisnih kandidata i u ovom sazivu Europskog parlamenta njih je 52. Ja sam čuo to što ste rekli kao Europska unija glavni izazov poticati razvoj ove države članice koje nisu dovoljno nemaju istu razinu razvoja. Pričali ste i kao edukaciju države članice i tako dalje. Ja bih željela da izjasnim zbog čega je nastala u stvari Europska unija i koji je glavni razlog postojanja Europske unije, uključujući i sada. Pa, Europska unija je u stvari nastala kako bi se očuvao mir, kako bi se omogućio mir između država i kako bi se smanjila velika gospodarska razlika u gospodarskim razvijenostima pojedinih država, te u biti je nastalo zajednica nakon Drugog svjetskog rata kako se takve strahote i sukobi država ne bi ponovili. Stoga najbitnije je da se glavni zadatak Europske unije, osim smanjenja stupnja gospodarske razvijenosti država, je i očuvanje mira. Smijemo li se, na primjer, nadovezati? Također, na primjer, ukidanje granice između država članica kako bi se omogućila slobodna trgovina, uvoženje jake monetarne valute tipa eura i zapravo integracija europskih zemalja. Spomenuli ste novi saziv Europskog parlamenta i hrvatske zastupnike. Za kojeg hrvatskog zastupnika biste rekli da se svom inicijativom istaknuo u Europskom parlamentu? Nekoga koga prepoznajete da je nešto napravio, neku inicijativu koja je kvalitetna, koja je pomogla Hrvatskoj?
Pa evo mogu reći za ukupnu inicijativu hrvatskih zastupnika u parlamentu da su, na primjer, po pitanju programa Youth Guarantee podigli dobnu granicu sa 25 na 30 godina. Evo, to je nešto što su zajedno učinili. Imamo još neko pitanje žirija ili možemo na Topusko? Evo, molimo Topuščanke i Topuščane, jesam dobro rekla, da nam odgovore na postavljena pitanja. Čekamo bez brige. Može jedan pljesak iz publike. Hvala publici što je došla podržati svoje. Morat ćemo vas samo malo požuriti. Pokušajte. Zapravo želimo čuti vaša razmišljanja, tako da se ne morate bojati samo činjenica. Znači, dobili smo pitanje što se desilo ovim izborima i kakve su, znači, promjene ili šta se promijenilo. Mi mislimo, znači, da su poboljšana nekakva nova sredstva dovedena iz Europe, da su, znači, provedene sigurnije mjere u Hrvatskoj, da su, znači, sigurnije usluge da smo dobili, da nam pomažu, znači, u rješavanju nekakvih problema i sa tim Možda neko drugi iz tima? Ajmo malo pomoći. Vi ste pomenuli u vašu prezentaciju o Jean-Claude Juncker koji je postao predsjednik Europsku komisiju. Kako ovaj put su bili nominirani i izabrani kako su bili nominirani kandidate za predsjednike Europskoj komisiji i kako na kraj krajeva je došao do izbora Jean-Claude Junckera? Većina je glasala za njega. Prema novom ugovoru iz Lisabona, znači, gledalo se na osvajanje mandata i biralo se njega, njega je poduprao Europski parlament. Po prvi put su bili nominirani stranački listi i su bili 5 kandidata koji su bili nosioci listi. Između njih su bili sadašnji predsjednik Martin Schulz, Jean-Claude, predsjednik od parlamenta, kažem. Jean-Claude Juncker je bio nosioc listi europskih pučana. Bili su kandidati zelenih, uključujući i sadašnji predsjednik vlade Grčkoj Aleksis Tsipras je bio jedan od nosioci liste kandidata za predsjednik Europskoj komisiji. Oni su se suočavali u direktni debati, uključujući jedna direktna debata između svih prije izbore, tako da po prvi put građani Europske unije su mogli glasati, znajući potpuno tačno tko bi bio predsjednik Europskoj komisiji ako oni glasuju na europske izbore za Europskog parlamenta, pošto stvarno da, posle Lisabonskog ugovora, Europski parlament je zauzeo tu novu snagu da on odlučava kao rezultat, vezano uz rezultate izborima, tko će voditi Europsku komisiju, a neće to se odlučavati u hodnicima Europske veće od predsjednike vlade različitih država članica. Jer imate neko objašnjenje zbog čega u Hrvatskoj uprko sve komunikacije i propagande i informacije koje smo radili, zbog čega Hrvatska je ponovno bila jedna od zadnjih 5 država što se tiče broj ljudi koji je izašao na glasovanje. Izašli su oko 25% od ljudi da glasuju na europske izbore. Je li prema vas ima neko objašnjenje racionalno što se tiče toga? Pa mislim to da hrvatski građani boje se da neće donijeti nikakve velike značajne promjene u Hrvatskoj i time što budu glasali za predsjednika u parlamentu. Mislim da nema nekoga racionalnog objašnjenja da se izađe iz krize u kojoj se trenutno nalazimo. Mogu li i ostali odgovoriti na to pitanje? Isto. Zašto, dakle, mislite da
hrvatski građani su tako slabo izašli na izbore za Europski parlament? Evo, daćemo Pa mi smatramo da hrvatski građani u principu nisu toliko educirani po pitanju što Europski parlament može donijeti, kakve promjene može donijeti u Europskoj uniji i da zapravo prvenstveno ne vjeruju zastupnicima koji izaberu zbog toga što smatraju da ili nisu, na primjer, dovoljno obrazovani po pitanju stranog jezika ili nešto slično toga, ili ih zapravo prvenstveno smatraju da Hrvatska nema velike ovlasti i mogućnosti za utjecati i imati zapravo veće pravo glasa u Europskom parlamentu. Znači mi smatramo da hrvatski građani nisu izašli na izbore ne samo na parlamentarne, nego i na općenito izbore, zato što stav pojedinaca u Hrvatskoj da se njihov glas ne čuje i da njihov glas nema veliku ulogu, što je jako veliki problem i to bi ne samo Hrvatska, nego i možda ostale članice trebale riješiti da više posvete pažnje educiranju građana kako bi oni smatrali, kako bi više vjerovali u svoju državu i mogućnosti koje ona može i u mogućnosti kako njihova država može njima pomoći u njihovom svakodnevnom životu, da bi bolje živjeli. Ili mogu vi malo provokirati? Je li prema vas problem euroskepticizma problem u to što građani nisu educirani ili je problem na drugoj razini? Problem je u apolitičnosti građana. Ne samo mladih, nego i ostalih. Građani su previše nezainteresirani za politiku i aktualne probleme u svojim državama. Zbog čega? Zato što imaju veliko nepovjerenje prema njihovim zastupnicima, prema državi, prema sustavu. Smatraju da su predstavnici donijeli neke loše odluke i zbog kojega su veći broj Hrvata i ostalih građana Hrvatske odlazi iz zemlje. Mi smo našli podatak da je samo u zadnjoj godini iz Hrvatske iselilo preko 60.000 ljudi. Zbog posla i ostalih problema u Hrvatskoj iselili su iz države kao što su Njemačka, Kanada, SAD, Švedska i Nizozemska. Međutim, verovatno niste to pročitali negdje vidjeli, ali moram potvrditi da prema istraživanju Eurobarometara, to se istraživanje koje se radi u svih država članice, istina je, Hrvatska je potpuni šampion u jedan kriterij i to je kriterij nezainteresiranost građanima od politike. 75% od hrvatskih građana su deklarirali da politika gi ne zanima i uopće ne interesira, što je u stvari najveći broj građana u celoj Europskoj uniji i tačno odgovara na taj postotak na kraj krajeva od ovih koji su izašli na izbore. Mogu potvrditi to kod. Smijemo mi dodati? Možemo, evo malo ćemo produžiti, onda i za drugu skupinu vrijeme. Može, izvolite. Mi smatramo da građani smatraju da zapravo nemaju za koga glasiti, zato što da imaju izbore između, da biraju manje od 2 zala, jer zbog naše povijesti, mislim, smatraju da ove naše stranke koje imamo u Hrvatskoj da ništa nisu učinile po pitanju, da nam nisu donesle neke velike promjene i ako oni izaberu nekoga koja još nije, neku stranku koja još nije bila na vlasti ili nekog novog izaberu u parlamentu, oni smatraju da to neće imati nikakvog utjecaja i da im je čisto svejedno, iskreno ko bude, jer smatraju da im je isto, kao što sam već rekla, da biraju manje od 2 zla. Hvala. Možda Topusko želi nešto dodati? Pa evo ću reći da potpuno slažem sa svima što ste rekli i da... Pljesak, molim. Za sad je ovo konsenzualna izjava dana, bravo. I da u srednjim školama isto puno manje se provodi o politici, obrazuje se mladi o što zapravo radi Evropska unija, što je Europski parlament i što to doprinosi državi. Dobro.
Imamo još pitanja žirija, odnosno ne, Kutina. Naime, istakli ste kako vlada velika nezainteresiranost građana za politiku. Naime, istakao bi gospođu Vedrenu Spajić-Vrkaš koja je provela istraživanje te je rekla da u Hrvatskoj vlada velika politička nepismenost kod mladih, te ljudi iz mreže mladih su proveli istraživanje, te samo 15% mladih danas u Hrvatskoj mogu jasno razjasniti osnovne političke pojmove. Hvala. Da ste mogli izaći na izbore za Europski parlament, dakle da se teoretski spustila granica na 16 godina, ovo neće odgovor utjecati na vašu ocjenu, više me zanima, da li biste izašli na izbore? Evo, možda po predstavnik svake grupe, da se sad ne mora svako. Iskreno. Vjerojatno ne. Vjerujem da bi, zato što ulazak u Europsku uniju puno znači za Hrvatsku, te sam njen međunarodni položaj, te vjerujemo da, vjerojatno cijeli naš čin vjeruje da bi to uspješno rezultiralo gospodarskom politikom, gospodarstvom i financijskom politikom Hrvatske. Ja sam siguran da bi izašli zato što smatramo što smo mi tek učenici i pred nama je naše obrazovanje kao studenta. Mi smatramo da je vrlo pozitivna stvar što smo ušli u program na razine studenta i inicijative za mlade, da možemo se školovati i obrazovati u nekim drugim državama kako bi stekli bolje znanje jer je u nama budućnost naše države. Mogu ja samo, iskreno, nas 5 tu do sad nismo imale pojma o ovom ničemu. Mi nismo bile educirane u Europskom parlamentu, u Europskoj uniji, ko šta jesmo sad dok smo istraživale za ovo natjecanje. Tako da sigurno ne bi glasale jer nismo znale za koga bi ni... Da. Znači da ovo zapravo pomaže ljudima da se educiraju u budućnosti i bolje biraju svoje zastupnike i izlaze. Ja, čekajte da nam odgovorite. Jel bi vi izašli na izbore? Pa slažem se s kolegicama s time da nismo dovoljno informirani, pa i vjerujem da ne bi ništa gore bilo nego što je sad. Ne može se ništa promijeniti nabolje. Ne može biti gore od ovoga nego što je, kako bi rekao. Hvala. Naziremo dozu apatije, ali vjerujemo da će nakon ovog natjecanja stavovi biti drugačiji, nadamo se to jest. Imamo li još neko pitanje na hrvatskom od strane žirija za bilo koju od skupina? Ako ne, onda predlažem da krenemo sa pitanjima na engleskom jeziku. Recite mi, hoćemo li početi od Tehničke škole Kutina? Može. Evo, jedno pitanje od žirija na engleskom. The same question. Do you think that enlargement is a must for the European Union? Or you think that the European Union should stop, regroup, rethink, or maybe remodel its architecture? Because currently the building cannot carry on more new country members. Vaša tema je bila koja? Budućnosti promjene. Budućnost, okay. You did not define in Croatian language exactly the main challenges and problems of the European Union. And so I would like you to say that in English. Could you please define which are the main current issues, problems and challenges for the European Union in the next 4 or 5 years? There is an interesting development. Voting is particularly low among new member countries. The absolute record holder is actually Slovakia, where less than 12% people voted in the last European elections. How would you explain why there is such kind of if not skepticism, but passiveness among the new country members, while, for example, older country members such as Belgium, Luxembourg, Germany are actually voting en masse? Why such difference? What is the problem between the older and what is the problem in understanding, obviously, an attitude towards the European Union among the older country members, those who established the European Union, and the newest country members? Samo još jedno pitanje za Topusko. Želite li i na njemačkom da vam postavimo pitanje? Nema potrebe. Odriču se prava da odgovaraju na njemačkom. Dok oni razmišljaju, pošto imali smo jedan natjecaj koji je bio... Vi razmišljajte, nemojte ni suštiti. Imali smo jedan natjecaj u
Dalmaciji, gde posle toga jedna škola je dugo vreme imala primetbe i pisala različite pritužbe i tako dalje. Da objasnim prije toga, samo da znate, da svi zaposlenici u Europske institucije i Europsku uniju prolaze posebni takozvani EPSU, European Personal Selection Office konkurs, koji se provodi na jedan od 3 osnovnih jezika od Europske unije, engleski, francuski ili nemački. Svaki od nas je potom obavezan da usvoji i 3. jezik Europske unije, to jest svi mi moramo raditi osim recimo na engleski, osim toga i na francuski ili na nemački. To što smo prošli ispit od European Personal Selection Office za rekrutiranje kao svojevrsni sertifikat da imamo najveću razinu, kako se kaže, korišćene rada, profesionalnog rada na tog jezika. Samo da znate, pošto škole posle toga su stavljali dugo vreme. Pitanje smo li mi kvalificirani procenjivati. Moram reći da svi smo rezultat od konkursa sa koji smo ušli na zapošljavanje u Europskoj uniji, što je sertificirane na neki način najveću moguću razinu da smo u stanju funkcionirati i raditi prvo na 2 jezika, potom i na 3. jezik u Europskoj uniji. Evo možemo prekinuti razmišljanje barem za tehničku školu Kutina. Please continue in English. Do you think they will be Europe at 2 speeds? Sorry, could you repeat? Do you think Europe will become Europe of 2 speeds? One nucleus of the most powerful and fastest developing country, and a periphery, which will probably be lagging behind. Don't think that because the European Union is investing a lot in their peripheral countries, their peripheral member states. So if the Parliament agrees about one thing, there shouldn't be a big difference in every state, because every state should have the same rights. Is the jury happy with the answer? Should we? I respect your thinking. I may not agree with you, or I may have a different opinion or fears what will happen, but I respect your thinking, if that's it. Thank you, Kutina. The other Kutina, please. Well, according to recent research we found on Euroscola's social networking sites, the citizens of most countries of the European Union believe that the main challenges that the Union is facing are those concerning peace, health, and security. While most Croatian citizens believe that the main problems are employment and economic growth, which makes sense because Croatia is one of the countries of the European Union that is most hit by the economic crisis. So. Anything else to add or anything else to ask? If not, then please, Topusko, state your mind. Pljesak, molim. Topusko funkcionira na principu pljeska. We sense there's some indecision, but whoever speaks is welcome to do so. We have Novska and Sisak waiting outside, and they will get pretty angry.
please share your thoughts with us now. Do you yes. You can ask the question back to the jury. You can refer it back to the jury. Maybe the jury can be more specific. Yeah, maybe I can clarify if I was not. Yeah. Yeah, you're not clear. I didn't understand you clearly what you were saying, Albert. Which part? The beginning. The beginning. Maybe you should repeat. Just a second. Okay, let's start from this. At the last election, the country which set the negative record was Slovakia. Only close to 11% of people went out to vote. Croatia is also among the 5 lowest voter turnout countries. This makes a very big negative impression in the European Union because the older country members such as Belgium, Luxembourg, even Italy, people go out and vote over 50, 60, in some cases 70%. The older member countries cannot understand why the new country members, which supposedly were working 5 or 10 years to become members, are at the end of the day, once in the European Union, not even bothering to go to the elections and vote. What is your explanation? Why so? I think the explanation is why the country is not really educating young people and the people who poll their citizens about the elections or what the European Union can do and what can Thank you. No, thank you. Thank you for replying. Hvala svima na odgovorima i na svemu što smo zanimljivoga čuli od vas danas. Ljubazno molim da nam uvedu drugu skupinu. Vi ćete se sada ustati. Zahvaljujem vam još jednom. Bili ste sjajni. Najprije... Dakle, još jednom pozdravljamo Srednju školu Novska. Pljesak, molim. Ekonomsku školu Sisak. I gimnaziju Sisak. I pljesak navijačima. Kojima je pošlo za rukom, ružičaste u potpunosti istisnuti iz dvorane. Bar mi se tako čini. Uglavnom, malo smo dodali, ako ste primijetili, nekih 15 minuta smo produžili za prvu skupinu. Ukoliko bude potrebe, to ćemo napraviti i kod vas. Podsjećam samo još jednom na propozicije. Počinjemo tako da po jedan učenik izlaže na izvučenu temu koju ste pripremali, vrijedno pripremali punih pola sata. Zatim odgovaramo na pitanja žirija na hrvatskom jeziku i nakon toga slijede pitanja na engleskom jeziku. Mislim da ste svi prijavili engleski kao vaš prvi strani jezik. Molim vas samo da pročitate svi teme koje ste izvukli. Srednja škola Novska. Europska godina razvoja, hvala. Ekonomska škola Sisak. Hrvatska u EU, dodatna vrijednost Europe. Što? Hrvatska u EU, dodana vrijednost Europe. Okay. I gimnazija Sisak. Europska unija, perspektive za mlade, zajedno protiv nezaposlenosti. Hvala vam. Započeli bismo sa Srednjom školom Novsko. Molimo osobu koju ste predodredili da izloži temu. Upaljenje. Radi. Znači, naša tema je 2015. Europska godina razvoja, mir, demokracija
demokracija, gospodarski prosperitet poznate su značajke Europe i same Europske unije. Izbjeglice iz siromašnih zemalja Europske unije, ali i ostalih kontinenata žele se domoći Europe i doći na teritoriju Europe, jer ona je obećana zemlja, jer nastoji pomagati svima. Na primjer, evo Hrvatske, ona je tranzitna i tržišna zemlja, što znači da doprinosi i pomaže razvoju Europske unije u tom programu 2015. godina razvoja, jer tako surađuje s ostalim zemljama Europe, budući da mnogi državljani iz Europe i Europske unije promituju u Hrvatskom i hrvatskim prometnicama. Europsko vijeće je proglasilo 2015. godinu Europskom godinom razvoja i da se postignu novi milenijski ciljevi i donesu novi razvojni ciljevi. Znači, neki od njih su dugoročno smanjenje siromaštva, postizanje pravednijeg, mirnijeg svijeta, među djelovanjem siromašnih i bogatih zemalja Europe. Očuvanje zdravlja majki i dojenčadi, smanjenje emisije CO2 i očuvanje ekologije, smanjenje stope infantilnog mortaliteta, smanjenje oboljenja od tuberkuloze i AIDS-a i poboljšanje školstva su samo neki dosadašnji projekti i stvari koje su se trudili poboljšati iz Europske unije, koje će naravno prenijeti u taj program 2015. godina europskog razvoja. Želja za informiranjem građana Europske unije i u Europi koji nisu članovi Europske unije u godini razvoja i načinima na koji oni mogu sudjelovati su najvažniji zapravo u tome, jer poticanjem sudjelovanja građana i civilnih nevladinih organizacija u tome doprinijet će boljitku tog programa. Pokazati da će se omogućiti dobrobit i da će biti bolje svim zemljama Europske unije i Europe koji će, znači, svojim pomaganjem pomoći i sebi, ali i drugima. Jedan od najbitnijih ciljeva bi trebao biti razvoj školstva i međudjelovanja mladih u Europi, razvoj obrazovanja kako bi mladi mogli doprinijeti samom razvoju svojih zemalja, ali i razvoju u Europskoj uniji. Evo nam primjera, za to su Erasmus i e-twinning projekti i platforme. Naša škola, znači srednja škola Novska, je jedna od, među prvima, jedna od rijetkih u Hrvatskoj koje su već počele sa razmjenom znanja komunikacijom kroz veoma uspješne projekte za koje smo dobili i odlične ocjene za uspješnost. To su projekti School is Home, Youth Leisure Time i sada radimo sa kolegama iz Grčke History of Med. Neki od najvažnijih pojmova u tom programu 2015. Europska godina razvoja su ekologija, zdravstvo, obrazovanje i gospodarstvo. Ponavljam, važno je da se Europa da se mora kroz civilni sektor i nevladine udruge, organizacije građana informirati građane o tome kroz različite projekte, radionice, tečajeve koji će se proširiti, znači da nismo bazirani samo na globalnoj, već i na našoj državnoj i lokalnoj zajednici. Znači tu su najvažniji zapravo ti koji su u našoj lokalnoj zajednici koji bi to trebali doprinijeti nama. Kao što i sam slogan Europske unije kaže, ujedinjeni u različitosti, razvoj Europske unije, ali i svake europske zemlje pojedinačno, može se postići jedino ako radimo zajedno i ako prihvaćamo međusobne različitosti. Zahvaljujem Novskoj, djevojkama iz Novske. Molimo gimnaziju Sisak da izloži temu. Dobar dan, ja sam Dino Kekić i u ovom govoru predstavit ću plan gimnazije Sisak koji smo pripremili na temu EU i perspektive za mlade zajedno protiv nezaposlenosti. Dakle, u Europskoj uniji trenutno imamo problem da imamo 5 milijuna mladih do 25 godina koji su aktivni, obrazovani, ali nažalost nezaposleni. EU je u tu svrhu uložila 38% više sredstava nego prošle godine, u svrhu otvaranja novih radnih mjesta, osposobljavanja razmjene učenika i istraživanja na području edukacije. Također je u tu svrhu Europska unija osmislila program Jamstva za mlade. Program Jamstva za mlade nalaže da svaka osoba do 25 godina u roku od 4 mjeseca nakon gubitka prethodnog radnog mjesta ili nakon završetka obrazovanja dobije kvalitetnu ponudu za novi posao, praksu ili nastavak obrazovanja.
Činjenica da imamo 5 milijuna mladih nezaposlenih, a da imamo 1,5 milijuna slobodnih radnih mjesta nam govori o evidentnom problemu u nesrazmjeru ponude i potražnje na tržištu rada. Kapital uložen u svrhe istraživanja na području edukacije riješit će problem osposobljavanja mladih na područjima koje su trenutno vrlo tražena i tu rješavamo dva problema. Dakle, rješavamo problem od 1,5 milijuna slobodnih radnih mjesta koje ćemo popuniti i smanjujemo broj mladih nezaposlenih u Europskoj uniji. Također smatramo da je razmjena učenika jedan od najbitnijih sistema edukacije u modernom školstvu uopće i smatramo da one najbolje predstavlja neke od osnovnih načela na kojima se temelji institucija Europske unije. Multikulturalnost i međusobno nadopunjavanje. Mi smatramo da će od tih razmjena sve zemlje jednako profitirati. Mnogi bi rekli da tu imamo opet situaciju brain draina, da će mladi educirani ljudi otići iz država u razvijenije države Europske unije, u Benelux ili u Njemačku, ali mi se s tim ne slažemo. Mi smatramo da ovdje nemamo brain drain, nego brain gain. Koliko god će mladih ljudi otići iz zemalja, toliko će novih mladih ljudi koji su educirani, perspektivni i dolaze s novim idejama, toliko će oni obogatiti gospodarstvo tih zemalja i obogatiti će kulturu. Kao što jedno od temeljnih načela Europske unije kaže, zajedništvo u različitostima ili uni de la diversité. Hvala vam. A francuski nam nisu ni prijavili, bravo. Ekonomska škola Sisak, molim vas, izložite što imate. Ovako, ja sam Iris Davidović-Boljkovac, dolazim iz Ekonomske škole Sisak i predstavljam našu ekipu. Naša tema je bila Hrvatska u Europskoj uniji, dodatna vrijednost Europe. Svi znamo da je Hrvatska ušla 1. srpnja 2013. godine u Europsku uniju. 77% birača je glasalo za ulazak, 8% je bilo za neulazak Hrvatske u Europsku uniju, a 15 ih je bilo suzdržano. Sada smo već 1,5 godinu u Europskoj uniji i sada se već naziru nekakve pozitivne i negativne strane Europske unije. Svi smo podijeljeni, odnosno svi građani Hrvatske su podijeljeni u tim stajalištima. Najčešće oni građani koji su protiv Hrvatske, to jest protiv Europske unije, protiv ulaska Hrvatske u Europsku uniju su oni koji su umorni, koji se boje promjena, koji su razočarani sadašnjom vladom i misle da dalje rade samo, da nastavljaju svoj negativni niz, da donose loše odluke. Ali kako bi ih razuvjerili, imamo podatak da su u 2014. godini 548 milijuna eura je Hrvatska dobila za raspolaganje na području Europe, na području ekonomije, zdravstva, obrazovanja. 460 milijuna eura smo joj morali vratiti, a razlika je 88 milijuna eura. Znači to je dovoljna cifra da razuvjerimo te građane koji misle da mi nemamo prednosti, da nemamo koristi od Europske unije, ali 88 milijuna eura mislim da imamo. Trebamo ih iskoristiti, samo to trebamo znati. Imamo puno pozitivnih strana. Za ekonomiju to je otvoreno tržište, carinske olakšice te fondovi. Imamo puno sredstava iz fondova koje trebamo znati iskoristiti, ali ima jedan problem u hrvatskom ustavu. Znači da to smo kontaktirali puno tvrtki, poduzeća iz Sisačko-moslavačke županije, a Pisak znači nam je naglasio da kako bi oni povukli novce iz fondova trebaju pisati poslovni plan koji treba biti za sljedećih 5 godina, a kako se u Hrvatskoj često mijenjaju zakoni, dolazi do problema i neslaganja poslovnog plana kada on dođe već u Europsku komisiju. Također, gimnazija Sisak je već naglasila važnost obrazovanja. Također inicijativu Erasmus koja financira mlade poduzetnike. Također jeftinije telekomunikacije su bitna stvar pogotovo za hrvatski turizam, znači može privući turiste, a premda već imamo razvijeni turizam trebamo ga samo dalje nastaviti razvijati. Naš zaključak je da Hrvatska trenutno nije razvijena zemlja, to svi znamo, ali svaki početak je težak. Trebamo se ujediniti i dugoročno gledajući biti strpljivi i vjerovati. Moramo ujediniti sve građane da vjeruju i znači zajedno možemo izaći Hrvatsku iz krize, a Europska unija nam samo daje vjetar u leđa. Hvala vam.
A sada ćemo kao i kod prve skupine prijeći na pitanja žirija na hrvatskom jeziku, a zatim tek na engleskom. Molim žiri da krene. Ima jako puno ljudi koji bi u stvari odmah obstruirali i rekli pa Europska unija je trenutačno u velikoj krizi i u Europskoj uniji isto ima ljudi koji žive ipak bedno, nezaposleni se. Zbog čega bi Europska unija morala se angažirati i pomagati drugim državama od drugih kontinentama za njihovom razvoju? Zbog čega? Kako bi vi to motivirali ili objasnili? Ne, samo da stavim pitanje i drugim, da imate malo vremena razmisliti. Što se tiče nezaposlenost mladih i taj problem u Europskoj uniji, jeste li vi razmišljali, ako morate vi ponuditi program u Hrvatsku, kakav bi bio vaš program da se reši to pitanje sa nezaposlenost mladih? Ako morate kao predložiti nekoliko stvari koje bi se morali odmah promeniti ili odmah ostvariti, što biste vi predložili kao konkretni program za mladih u Hrvatsku? I molim vas, vi znate da jako puno ljudi bi rekli uopće nema dodatna vrednost od članstva Hrvatske u Europskoj uniji, pošto tržište se otvorilo i umjesto da tržište sada ima svojevrsni protekcionizam za hrvatske proizvode, sad sve više i više ulaze proizvode od Europske unije koje su neki od njih, recimo neki polski poljoprivredne proizvode, puno jeftinije i konkuriraju hrvatske proizvode. Ako morate odgovoriti na tu argumentaciju, ako morate objašnjavati je li to jedini minus ili ima i drugi pluseve, što biste vi nabrojili kao stvarno neke stvari koje su se već ostvarili sa ulaskom u Europsku uniju? I nekoliko tehničkih pitanja. Jeste li u stanju citirati neku inicijativu ili neki predlog, neku rezoluciju, amandman, bilo što hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu su već poduzeli za ove prvi 6-7 mjeseca od saziva novog mandata? Šta se dešava po isteku mandata gospodina Martina Schulza? Kad ističe mandat i šta se posle toga događa? Koliko zastupnika imala Hrvatska za prvi 10 mjeseca članstva u Europsku uniju? Koliko zastupnika u Europskom parlamentu je imalo? Koliko sa sada? Zbog čega? Ostavljamo vam negdje pola minute za pripremu. Molimo ekipu iz Novske da nam predstavi svoje odgovore. Da vi čujemo, da. Zašto bi Hrvatska trebala pomagati zemljama u Europi i zašto bi Europa trebala pomagati dalje? Dakle, Hrvatska može pružiti puno Europskoj uniji budući da je raznolika zemlja i da svojim iskorištavanjem turizma i koji struktura kakve god da jesu u Hrvatskoj imamo, one na nekakve načine mogu prinijeti Europskoj uniji. Europska unija kao cijela je vrlo raznolika zemlja koja ima
velikog potencijala i koja ima vrlo jake i moćne države, evo vam primjera Njemačke, Francuske, Ujedinjenog Kraljevstva. I zapravo s tim ujedinjenjem možemo pomoći i evo primjera SAD uporno odbija surađivati u smanjenju emisije CO2 koje su Europa je uspješno to uspjela i na primjer Kina i Japan koji su isto također vele sile, oni su se priključile, tako da mislim da bi Europa sa svojim prijedlozima i svojim stajalištima jako dobro mogla utjecati na druge jake zemlje poput SAD-a i pomoći njima i dati njima neke svoje prijedloge upravo oko tih pitanja smanjenja, na primjer smanjenja CO2. Ajmo malo da vi provociram, ajmo napustiti pitanje o 2015. godini, godina razvoja. Napuštamo to pitanje, nemojte se dati fulati. Jedna od glavnih vrednosti koje europski građani teoretski podržavaju je solidarnost. Isto tako kao što vidite trenutačno, od prije 3-4 dana Grčka ima nova vlada koja već stavlja ispod velikim upitnikom solidarnost koju europski građani će biti u stanju još uvek pružati ili demonstrirati prema Grčkoj. Šta vi mislite? Je li postoji mehanizam izlaska jednu državu članicu iz Europskoj uniji? Je li postoji taj mehanizam uopće? I kako razmišljate vi? Šta bi se moglo desiti ako se to dogodi? Razmislite malo ako mi je potrebno. Možda bi oni sad. Da. Možemo čuti Gimnaziju Sisak. Gimnazija Sisak. Ako ste spremni. Dakle, pitali ste što se tiče koji je naš konkretan prijedlog za osposobljavanje i rješavanje nezaposlenosti. Dakle, osim programa jamstva za mlade koje smo rekli, dakle, ako nije moguće odmah novo radno mjesto stvoriti, ajmo reći, onda dakle, tu postoji taj program jamstva za mlade koji kaže da ako nema radnog mjesta, onda umjesto toga za neko vrijeme može poslužiti praksa, pripravništvo ili čak nastavak obrazovanja. A mi smatramo još da je jako bitna i to je u Hrvatskoj, ali u Europskoj uniji velik problem. Dakle, trebamo puno bolju suradnju između poslodavaca i obrazovnog sustava. Dakle, obrazovni sustav treba ići u onom smjeru u kojemu nedostaje na tržištu rada. Dakle, ako nedostaje, nuklearnih fizičara na tržištu rada, onda nećemo obrazovanje gurati u smjeru kemije, ajmo reći. I još ste pitali za što će se dogoditi kada istekne mandat Martina Schulza, predsjednika Europskog parlamenta. Dakle, kao i uvijek, slijedi tajno glasovanje. Novi predsjednik se bira u 4 kruga. Ako u prva 3 predsjednik ne dobije apsolutnu većinu Europskog parlamenta, dakle od 2/3 svih zastupnika... Ne pitamo o tome. Ne pitamo tehnički, ne zanima me. Koliko traje mandat predsjednika parlamenta i što se dešava? Nije. 2,5 godine. I u sredinu mandata Europskog parlamenta se izabira nov predsjednik parlamenta. Barem do sada praksa je uvek bila da osnovne 2 političke obitelji podele mandat. Gospodin Schulz iz Socijaliste i Demokrate. Do sada to bi značilo teoretski da u sredinu mandata, to je 2,5 godine, za 2 godine bi moralo biti izabran nov predsjednik Europskog parlamenta i on bi verovatno tada morao biti iz stranke Europskih pučana. U redu. Evo, saznali ste nešto. Hvala. Je li Gimnazija Sisak rekla sve što je imala u odgovorima? Onda možemo na Ekonomsku školu Sisak. Pa znači vi ste pitali zašto konkuriraju nama drugi, znači neki dobavljači nabavljaju na primjer iz Poljske, neku na primjer mislim sad na poljoprivredu bazirat. Znači Hrvatska ima slabo razvijenu poljoprivredu, to jest ona ima male posjede jer je rascjepkana jako što se toga tiče. Ne može konkurirati znači drugim državama prema kojima bi vi mogli biti jači od njih. Također je veliki problem visoki porezi, zato Hrvatska treba stavljati više cijene, što je teško za naše građane kada smo u krizi jer nema se dovoljno sredstava da bi se priuštile te stvari. Također ti veliki dobavljači koji bi, na primjer, trebaju 5 hektara neke zemlje,
25 hektara neke zemlje, na primjer Hrvatska to njima ne može ponuditi, jer na primjer Hrvatska ima samo 5 hektara. Zatim, zaključak je toga svega da bi se Hrvatska trebala ujediniti što se toga tiče, da bi mi mogli uopće konkurirati drugim zemljama. A drugo pitanje će odgovoriti moja kolegica. Dakle, pitali ste koliko je sad u parlamentu hrvatskih zastupnika. Naime, u parlamentu je općenito 751 zastupnik. Oni se biraju, ove godine su izbori bili drugačiji, birali su se iz one stranke, dakle, bili su iz one stranke koja je imala najviše glasova u parlamentu. To je bila Europska pučka stranka. Ove godine su bili, dakle, to je 2013. su bili izvanredni izbori kad je Hrvatska tek ušla, da bi se, dakle, izabrali zastupnici koji će vladati do 5. mjeseca 2014. godine, dok ne bi bili novi izbori, novi saziv. Dakle, hrvatskih zastupnika je bilo 12 2013. godine, danas ih je 11 u Europskom parlamentu. Evo, zbog čega? Je li to neka posebna diskriminacija? To je, ne, nego zbog, dakle, manji broj stanovnika, manja smo država i zato i tek smo ušli. Nije istina. Smanjio se broj zastupnika u 8 država članica, tačno zbog ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Pošto broj zastupnika je sad definiran i prema Lisabonskom ugovoru, kada je Hrvatska ušla u Europsku uniju, broj zastupnika u Europskom parlamentu je za 10 mjeseca premašio to što je definirano u Lisabonskom ugovoru. Sa izboru u 2014. godini zastupnike u Europskom parlamentu su se vratili na ta definicija koja je već bila zapisana prema Lisabonskom ugovoru. 8 države članice su izgubili 1 ili 2 zastupnika, između njih Bugarska, čini mi se Mađarska, Irska i tako dalje. To jest, nemojte razmišljati kao Hrvatska je izgubila zastupnik pošto je nekako nova ili manja država članica. Ne, to je bilo proces regulacije zbog ulaska Hrvatske u Europsku uniju i ukupno 8 država se izgubili 1 ili 2 zastupnika da bi mogli ući da 11 hrvatske zastupnike. Dobro, hvala. Hvala Ekonomskoj školi Sisak. Vraćamo se Novskoj i očekujemo odgovor na ovo potpitanje. Što god hoćete. Imate i tehničko, imate i političko. Pa evo, sam povjerenik za zaštitu potrošača iz Hrvatske Neven Mimica je rekao baš za ovu 2015. godinu razvoja da je savršena za ostvarivanje ovih milenijskih ciljeva i za započinjanje novih ciljeva te za međusobnu suradnju bogatih i siromašnih zemalja članica, ne samo u Europskoj uniji, nego za pomoć i zemljama izvan Europske unije. Dakle, da kako da postoji mehanizam koji bi izvukao Hrvatsku iz krize. Međunarodni monetarni fond koji je upravo za takve situacije može priskočiti u situacijama kriznim, te izvukao bi definitivno Hrvatsku iz krize, ali bi građani morali dobrano stegnuti remene. Međutim, dugoročno gledajući, kasnije generacije bi svakako živjele u državi bez krize. Meni se čini da mi nismo se razumeli. Ja se ispričavam ako je zbog mojeg hrvatskog. A moje pitanje je bilo da izađemo iz tematiku za godinu razvoja i da mi objasnite je li ima mehanizam u kojoj bilo koja država članica može napustiti Europsku uniju. Je li to realistična varijanta, recimo uzimajući u obzir trenutačnu situaciju u Grčkoj, gdje su bili jako zanimljive izbore prije 4 dana i ako se to desi, vaše osobno mišljenje, što može se desiti, koje se riskove sa koje se suočava Europska unija? Naravno da u bilo koja zemlja članica Europske unije može tražiti da istupi iz članstva u Europskoj uniji, što naravno da joj donosi velike posljedice jer gubi sve mogućnosti koje Europska unija pruža i koje Europska unija programe pomoći može toj zemlji pružiti. Da sam ja, recimo, predsjednik ili premijer bilo koje europske države, ja bih bolje iskoristila i bolje se uključila u bilo što mi Europska unija pruža, a ne bi takav radikalni postupak
postupak da bi izašla iz Europske unije, što bi značilo definitivni kraj i ujedinjenje te zemlje, jer evo, Hrvatska je u Europskoj uniji, pa se baš ne događa ništa previše, a kamoli da iziđu kao dužni kao Grčka, da iziđe potpuno iz Europske unije. I smo imali tehničko pitanje vezano iz Europskog parlamenta. Što sam pitala za... Pitali ste, poznaju li inicijativu neku koju su u zadnjih 6 mjeseci? Od hrvatskih zastupnika. Ali, čekajte, ja ne zbrajam to kao odgovor, pošto gospodin Mimica nije zastupnik u Europskom parlamentu, on je hrvatski poverenik u Europskoj komisiji i portfolio mu za zaštitu potrošača je bilo njegovo portfolio prije toga. On sad ima potpuno drugačije portfolio. I osim toga nije zastupnik u Europskom parlamentu. Ja sam vas pitala da li ste čuli o bilo koju inicijativu, amandman, rasprava, rezolucija vezana uz hrvatske zastupnike u Europskom parlamentu. Evo, kod zadnje su sada su postavili pitanje u Europskom parlamentu naši oko pitanja Šešelja. To je definitivno poznikava tema, da se tako izrazim, općenito, kad god se priča o tome i to je sad kod zadnjima što su dali na razmatranje, odnosno na raspravu u parlamentu. Tko je dao to? Ili jeste li primetili nešto interesantno vezano s tim? To je bila ta rezolucija o ponašanju Šešelju koja je bila izglasana prije 2 mjeseca na plenarnoj sedmici u Strasburu, ali jeste li primetili tko je podupirao što se desilo? To je jedan od jako interesantnih primjera, pošto većina zastupnika u Europskom parlamentu ipak se ponašaju u sklopu sa politička filosofija ili ajmo reći stavove koje zauzimaju njihove političke obitelji. Ali ponekad se zna desiti da svi članove jednoj nacionalnoj delegaciju podupiraju istu ili rezoluciju ili neku politiku koju forsiraju, ne uzimajući u obzir njihovu pripadnost kod određenu političku obitelj. To se desilo verovatno možda po prvi put i sa hrvatsku delegaciju u Europskom parlamentu. Bukvalno svi hrvatske zastupnike u Europskom parlamentu, što se tiče toga, se zauzeli isti stav i raspravljali o tome i podupirali tu rezoluciju u Europskom parlamentu i se na veliki način to inicirali i ostvarili ukupno. I nije bilo koja razlika uzimajući obzir da neki se članovi stranka Pučana ili socijalisti i demokrati, liberali i tako dalje. To je bio jedan jako interesantnih i retkih primjera kod koji zastupnike u Europskom parlamentu od jedna nacionalna delegacija se radili kao nacionalna skupina, a ne uzimajući obzir njihovu pripadnost drugih političkih obitelji. Mogu ja nešto pitati. Sve 3 škole spomenule su školstvo, što mi je izuzetno drago. Pa evo jedna hipotetska situacija, ravnatelji vas pozovu da s njima napišete jedan program koji bi aplicirao za sredstva za Europsku uniju, za aktivnosti u vašoj školi. Što bi predložili? Možemo početi od vas. Ja bih naravno predložila što je jedna od akcija u Europskoj uniji, to je onaj gradski program djelovanja za mlade koji smo mi u Novskoj pisali. To je zapravo okupljanje mladih u toj lokalnoj zajednici, u tom gradu i slušanje njih. Ja bih to napravila na primjeru, recimo, prvo bi napravila nekakvu anketu na onim random pitanjima iz njihove zajednice. Jesu li zadovoljni s trenutnim stanjem, što bi promijenili njihove prijedloge. Nakon toga bi ih okupila na nekakvu radionicu ili parlaonicu u kojima bi im zapravo predstavila sve mogućnosti koje im se pružaju i opet poslušala njihove prijedloge, da li imaju bilo koji još kao plus na taj prijedlog ili na to, recimo, evo ne znam, škola tenisa, da imaju sad na to još nekakav prijedlog što bi se još moglo napraviti da se to unaprijedi. Naravno, sve moguće organizacije, športske udruge, u školi izvan nastavne aktivnosti, jezici koji su vrlo važni, sve bi to okupila i njima predstavila kao krajnji cilj, kao krajnji produkt tog se naši. Hvala. Gimnazija. Samo da malo suzim, zadržite se u granicama škole. Ne zajednice općenito. Pa, recimo, mene kada bi ravnatelj pozvao i pitao da napišemo takav program
Ja mislim da bi najbolje bilo ono što se već sada poduzima, da za učenike koji imaju nekih teškoća u razvoju, koji recimo trebaju pomagači ispred nastave, čim se Europska unija na kraju krajeva i bavi, da dobiju neke pomagače nastave, da oni isto budu ravnopravni s ostalim učenicima koji sudjeluju na nastavi. Hvala. Ekonomska? Ovako je predložili, znači kao što se Erasmus je napravio tako nešto slično, znači razmjenu studenata, u Hrvatskoj fali praksa, znači mi imamo dosta teoretsko znanje, a praksa se cijeni kako bi bili konkurentni na tržištu rada. Mi bi zagovarali praksu vani, ali vraćanje u Hrvatsku za primjenjivanje tog znanja. Znači, to što se tiče ekonomije, jer smo mi ekonomska škola, pa smo prvo to razmatrali, ali mislim da je i zaštita okoliša jako bitna i nekakve možda predavanja ili, mi smo ekoškola, kao ekonomska škola, imamo takav naziv, pa bi više posvetili zaštiti okoliša, predavanja, razne inicijative i tako. Hvala. Prethodnoj skupini postavio sam svima to pitanje, pa ću i vama, to neće utjecati na vašu ocjenu, više nas zanima zapravo vaš odgovor, ali sad ćemo u suprotnom smjeru. Da možete glasati sa 16 godina, da li bi izašli na zadnje izbore za Europski parlament koji se održao u Hrvatskoj? Da. Može jedan predstavnik skupine reći. Da, bi. Izašli bi. Zbog čega? Aha. Pa zato što je to jedna od građanskih dužnosti. Moramo utjecati, moramo djelovati u tom smislu zato što mislim da se nemamo pravo onda uopće žaliti ako ne izlazimo na izbore i ako ne odlučujemo o našoj državi kako ćemo mi živjeti. Ako želimo poboljšati svoje živote, živote naših prijatelja, jednog dana djece, mislim da trebamo sugrađana, da trebamo biti prisutni u tome, obavljati svoju dužnost i da se onda nemamo pravo žaliti ako uopće ne izlazimo na izbore. Gimnazija? Dakle, mi smatramo da ako se izbori za Europski parlament i ono što se događa na jednoj plenarnoj sjednici tiče jednog čovjeka od 89 godina, stvarno ne vidimo zašto se to ne bi ticalo još i više jednog čovjeka od 16 godina, pa da smo mi mogli glasati, mi bi definitivno glasali jer smatramo da time možemo utjecati na školstvo, na nešto što se nas trenutno tiče, možemo odabiranjem zastupnika utjecati na tržište rada i općenito na cijeli sustav u koji ćemo ući sa 18 godina kad završimo školu. Naravno da glasati, to je naše demokratsko dužnost i naše pravo, budući da je naravno da je bitno i da svaki je glas važan, jer građansko pravo je izići na izbore, hoće on zaokružiti, hoće prekrižiti listić. Važno je da i mi sudjelujemo jer ne možemo onda jednog dana doći i reći ništa se nije promijenilo, a da mi ostanemo doma sjediti i ništa. Znači svaki glas je bitan, sve je bitno i ja bi jako voljela kad bi imali mogućnost sa 16 godina ići na glasanje i užasno mi je žao i krivo kad čujem da naši kolege iz škole koji imaju 18 godina već da odbijaju ići na izbore. Hvala lijepa. Mislim da u ovoj skupini nemamo niti natruha apatije. To nas veseli naravno. Nadamo se da će biti još više tako nakon ovog natjecanja. A sad bismo prešli na pitanja na engleskom jeziku, tako da se držimo otprilike istog vremena koje je na raspolaganju imala i prva skupina. Ljubazno molim članove žirija da postave pitanja. Since you're School of Economy, I don't know how you say, have you thought what will happen with the euro and the eurozone if Greece breaks away? Greece breaks away from the European Union. And have you heard if the European Union is preparing for that? Have you heard if the European Union is preparing for that case, for that scenario? Where are actually decisions made nowadays? Where are the decisions for most of the rules, law initiatives, if you want, made nowadays? Is it in Brussels or in the national capitals?
is Croatia actually equal member of the European Union as the other members of the European Union? Or the fact that it's among the group of small to medium-sized countries, not the smallest, but small to medium-sized countries, actually very much limiting its power and participation in the European Union? Imate još malo za pripremu? Možemo li čuti odgovor ekonomske škole? We believe that value of euro will increase because if Greece is in deep crisis and if it goes out of European Union, it will less of European funds will donate money for their country, and with that we will have more money and euro will increase. Well, I disagree with you, but I strongly suggest you probably discuss it in some of your classes. I disagree with you. My personal thinking is that, of course, the international financial markets will react very negatively because most probably they will consider that euro is not anymore a guarantee as really currency of one of the most economically powerful unions in the world. But from what I've heard, the European Central Bank is fully prepared for that scenario, has made tests about how the euro will react, and most probably, yes, and there is thinking that the euro, although there will be a critical period of time afterwards, may come out stronger if it survives this kind of stressful period of time. But I don't think the explanation is that there will be less funds for Greece. I don't think so. Most probably it's going to be related to the other thing, that euro is connected with certain bank reserves and with certain policies which will be enforced even more strictly than until then. That's my thinking. And I'm not economist. Thank you. Thank you, CSAC School of Economics. Nothing else to add? No? Then Gimnazija Sisak, please. Well, we believe that in the capitals of the European Parliament, so Brussels and Strasbourg, decisions are made which affect Europe as a global. So we like to say that in European capitals such as Brussels and Strasbourg, they think globally, while in national capitals like Zagreb or Budapest, they think locally. So both are important, but we think that the European capitals, as I said, like Brussels and Strasbourg, affect Europe as a whole, but a decision which is made in Zagreb affects Croatia as a whole and not the whole Europe. There is a very easy answer to that question. According to analysts, about 85% of all legislative decisions nowadays are made at European level. It doesn't matter whether in Brussels or Strasbourg. They are translated in national legislature. And national legislature nowadays makes up more or less only about 10-15% of really is decided on national level. Nevertheless, those things which people tend to think that Brussels is guilty of, or they tend to say, oh, Brussels is preventing us from having better health insurance or higher pensions or something else, are totally within the domain of national politics. So the easy answer is it is important to vote in the European elections because over 80-85% of everything decided nowadays is decided at European level rather than on national level. Thank you. There's a question or an addition. Yes, please. Well, we agree, but we said that in Strasbourg and Brussels, they are thinking globally. In Zagreb, they are thinking locally. When we entered the European Union, we joined a global union. So, as you said, 85%
of decisions in Brussels and Strasbourg affect us, but we agree with that, and we said that they think globally and we think locally. Locally is logically less than globally. Thank you very much. This competition is obviously a learning process for everyone, so that's a good thing. Novska, please. Well, even though Croatia is a really small country, I think that we do have the same values as other countries, because isn't that the point of European Union, the equality? Everyone should be equal. And even though some people say we're not as valuable as other countries, even bigger countries in European Union, I think we can help in some parts that we have possibilities to help, and in the other parts that we are not able to help right now, we will definitely progress and learn and grow to be able to help in the future. Again, there is a very simple answer to that, and it doesn't have to be neither nationalistic or... Croatia has its representative in the European Parliament. 11 is not the smallest group, neither, of course, it's the most influential one. Croatia is represented in the European Council on equal par with the other 28 countries. But what proves, ultimately, that Croatia is as valuable and as important country member as any other, as Germany or Spain, the big countries, is that Croatia has the right to veto some of the most important decisions. And if Croatia decides to veto, yes, Croatia can block any decision on European level, including decisions about enlargement of neighbors in the region, etc., etc. Even this last power which I gave you proves the point that Croatia can be as powerful country member as, for example, the founding country members, or Germany, which is the largest country member. Thank you. Thank you. So small but not insignificant. Hvala vam najljepša. Ovime završavamo i natjecanje. Imamo pitanje iz publike. Nažalost, mislim da moramo prekinuti zato što situacija ne bi bila fair, jer nije bilo prilike da se učini i obrnuto. Znači, škole koje su sada tu za stolom nisu imale priliku učiniti isto prvoj skupini. Tako da, žao mi je, iako bismo rado čuli vaše pitanje, ali ne bi bilo fair. Hvala još jednom. Napominjem da za sve natjecatelje i njihove mentore čekaju sendviči svježe pripravljeni u Zagrebu jutros. Mislim da ima negdje. Samo za vas. Žiri će zasjedati nekih pola sata i vidimo se tu u dvorani. Za to vrijeme ćete imati priliku pogledati video uratke nekih od natjecatelja u prethodnom krugu natjecanja Euroskola.